to je taj važan dio, doneo mi je svoju uobičajeno debelo hrestomatiju suđenja i presuda za ratne zločine. 25% Srbi potvrđuje da je izišao iz Hrvatske komisije koja vodi tužbu protiv Srbije. Nije od toga pravi pompu. Kazao sam da mi prirodno cenimo taj gest. Hrestomanija znači izbor neke materije iz nekog šireg, iz neke šire zbirke, zapravo ono što je najzanimljivije. Dakle, Josipović je njemu donosio najzanimljivije dijelove te materije, a ovdje se radi o optužnicima, o postupcima koji su se vodili ili se vode u Republici Hrvatskoj. Gledajte, ja sam jednom prilikom rekao da je Hrvatska pravno retardirana zemlja. Ovo što je napravio sadašnji predsjednik, a onda profesor pravnog fakulteta u Zagrebu, je nešto što su radili svi drugi. Vi znate da je državni odvjetnik posjećivao američku ambasadu, da su naši razno razni visoki dužnosnici ili ministri posjećivali strane ambasade. To je neobičajeno. Vi možete ići u stranu ambasadu ako je njihov dan nezavisnosti, dan državnosti, ići na nekakav prijem, nekakvu godišnicu itd. Ali ići u stranu ambasadu i razgovarati s ambasadorima, pa oni su svi manje više uvijek na jednoj liniji vađanja podataka, ja neću reći špijunaža, to je preteška riječ, ali traženje informacija koje su za njih važne i koje onda se prosljeđuju već diplomatskim putem u svoje zemlje. Sastajati se sa stranim ambasadorom, a ovaj put je strani ambasador, ambasador jedne zemlje koja je bila agresor. U Vinodolu, redovno, jer iz ovoga što sam ja vidio, oni su se redovno sastajali i donositi mu određene dokumente, dokumentaciju o kaznenim postupcima u Hrvatskoj protiv, raditi nekakvu statistiku koliko je Srba, koliko Hrvata i tako dalje. I osim toga dati do znanja, ne direktno, indirektno, ali skoro direktno, da je izašao iz komisije koja je radila, odnosno grupe koja je radila tužbu u ime Hrvatske, protiv Hrvatske zbog genocida, ratne štete i tako dalje, pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, je, ja bih rekao, ne eksces. To je nešto nedopustivo za bilo kojeg državljana Republike Hrvatske. Je li tu prekršen neki zakon? Je li to kažnjivo? Gledajte, naš kazneni zakon nema jednu takvu odredbu. Meni je žao, mi smo mnoge stvari iz starog jugoslavenskog KZ-a i općeg dijela i posebnog dijela prenijeli u naše kazneno zakonodavstvo. Meni je žao što nismo to prenijeli. To je blizu onom čuvenom članu 133. To je neprijateljska djelatnost. Da vi netkome ko predstavlja zemlju koja je napala ovu državu, gdje smo mi imali 15.000 mrtvih, razorena sela, gradove, gdje smo na koncu imali Vukovar, Škabrnju i sve, da ne nabrajam sve to dalje, ste se krajnje oprezni sa takvom jednom osobom. Vi odlazite na javno mjesto u centru Zagreba, u poznati Vinodol, poznati restoran i nosite dokumentaciju, dajete mu dokumentaciju i dajete mu do znanja da ste vi, faktički, iako ste bili član te grupe, jedan od onih koji žele da se ta tužba povuče. A znamo da nije bio samo Josipović, bio je i naš sadašnji nekako predsjednik Ujedinjenih naroda Ima Šimunović i tako dalje. To su ljudi koji su, prije svega, rad u toj grupi je donosio određenu korist i materijalnu, ja to znam. Vlada je to plaćala i sve to skupa. I na kraju krajeva onda iza leđa te grupe vi dajete određene podatke netkome prema kojima morate biti krajnje oprezni, o kojima možete razgovarati kako je lijepo vrijeme u Zagrebu, kako su lijepe žene i tako dalje, ali ne o tome, o stvarima koje ste kao član te grupe mogli doznati i imate određena saznanja koje obični ljudi nemaju. I to je po meni, ja ne znam kako bi nazvao, neću ići u nekakve ekstremne, da iznosim neke ekstremne stavove, međutim, toliko je kompromitantno da bi se zaista moglo govoriti i o nekakvoj drugim sankcijama, osim ovih moralnih koje će predsjednik doživjeti zbog ovoga, što je srpski ambasador iznio, i pod uvjetom da se razumijemo da je to sve točno. Pa za sada nemamo demanti od strane niti ureda predsjednika da kaže to se nije dogodilo. Gospodin Letica, što vi mislite, dakle, ovakav slučaj, je li nešto što bi trebalo sankcionirati, je li bi trebao predsjednik Josipović izaći i objasniti,
Je li to pitanje? Mislim da bi trebao objasniti, jer mi ne vladamo činjenicama. Ako čitate što je ovaj napisao, oni kaže mi jedan do drugoga u dva sata nismo prodrli. Znači da nisu imali neki intimni odnos. Treba vidjeti da li on tamo išao na vlastitu inicijativu ili je tada išao na inicijativu predsjednice vlade Jadranke Kosor, odnosno Ive Sanadera. Ono što je neosporno, to je gospodin Hodak kazao da Ivo Josipović kao predsjednik Republike Hrvatske se praktički do presude oslobađajuće hrvatskim generalima zdušno zalagao za povlačenje tužbe za genocid. To je puno ozbiljniji problem nego da li se on na javnom mjestu sastao sa jednim veleposlanikom. Što se Srbijanaca tiče, ovo pokazuje kako nije pametno novinara imenovati za veleposlanika jer nema kulturu čuvanja, barem diskrecije, ajde, 20, 10, 15 godina. Tu ima čitav niz insinuacija, recimo ima tračeve koje mu je prenosio Ivo Sanader, pa mene zove Majmunon i tako dalje. Ne znam, Gorana Milića, neprijateljskim optanton i tako dalje. Vidite gdje on završio, gdje su ti majmuni, optanti, ekstremni desničari, kako zove Sedlara i tako dalje. Znači, pregovori, razgovori postoje. Nije važno, nego bi trebalo postaviti javno pitanje predsjedniku Republike da naprosto obrazloži o čemu se tu radi. Znači, na kakvom je on poslanju tamo bio, po čijem ovlaštenju, da li je i djelovao veleizdajnički, to je moguće, ili da je prenosio nekakve povjerljive informacije, to nije moguće isključiti iz cijele priče. Treba znati da je on i radio na Hrvatskoj, jednoj od hrvatskih verzija tužbe protiv Srbije. Tek se danas vidi koliko je ta tužba za Hrvatsku važna. Čak bez obzira kako ona završi, Srbija će morati napokon otvoriti jedan dio vlastitih arhiva koje u slučaju suđenja Miloševiću i drugim ratnim zločincima nije otvorila. I tako da će se i u Hrvatskoj i u Srbiji napokon moći razgovarati o tome kako je tekla sam genocidni pokret, agresija i počinjeni genocid.